Ja sam došao iz Stugarta u Tuzlu na posjet i došao sam ovdje na šetalište na Slane banje, partizansko groblje i vidio sam da je sasvim šteta što se ne održava ovim ljudima spomenik što su nam donijeli slobodu i mislim da bi trebalo ovo bolje uređivati i držati do naše historije.